Bosni i Hercegovini također je zabilježena znatno veća izlaznost nego u prvom krugu. Naša ekipa obišla je birališta u Sarajevu i u Mostaru. Za razliku od prvog kruga, kada je glasalo nešto više od 7000 birača, za drugi krug predsjedničkih izbora direktno se registriralo oko 10000 Hrvata sa prebivalištem u Bosni i Hercegovini. Proces birački ide svojim tijekom. Osobe koje su se registrirale direktno idu na biračka mjesta. Osobe koje nisu provele aktivnu registraciju moraju ishoditi potvrdu za glasovanje i nakon toga mogu ostvariti svoje pravo. Veća izlaznost izazvala je velike gužve na biralištima. Birači koji su ovaj put, zahvaljujući HDZ-u, imali organiziran prijevoz do birališta, satima su čekali da obave svoju građansku dužnost. Kako propisi predviđaju da se izbori organiziraju isključivo u mreži DKP-a, glasati se moglo samo na 15 birališta u Mostaru, Sarajevu, Tuzli i Banjoj Luci. Ovo je slika iz Mostara. A u Sarajevu polemika sa ambasadorom. Gospodine veleposlaniče, vratilo je se ovdje, što ja znam, mojih prijatelja koji su došli sa mnom, po autobusu je se vratilo, ne mogu ljudi stajati više, dosadno im, jer ne može... Jer ovo je stvarno, ponavljam, diskriminacija Hrvata u Bosni i Hercegovini. Na pet mjesta da mi dođemo glasovati u velikom broju, 220 tisuća ljudi, mislim. Ovo nije u redu. Morat će se razmisliti o tome, jer očito da ovakve stvari je teško, ljudi moraju biti strpljivi, mi ćemo odraditi sve, svi će imati šansu glasati, naravno. Ali ćemo u buduće morati ili organizacijalno ili čak vidjeti, izanalizirati pitanje zakonskih propisa da se u buduće svi mogu doći normalno, komotno glasati u bolje organizacije. Podršku za petogodišnji mandat u drugom izbornom krugu traži aktualni predsjednik Hrvatske SDP-ov Ivo Josipović i HDZ-ova Kolinda Grabar-Kitarović. Josipović je u prvom krugu imao tek 1,3% više glasova od HDZ-ove kandidatkinje. Ja očekujem da Republika Hrvatska i njegovi zvaničnici, pa i predsjednik države, želi da stvori ambijent u Bosni i Hercegovini tri jednakopravna naroda. Oni ne trebaju da se miješaju unutarnje stvari Bosne i Hercegovine, ali dovoljno da uvažavaju ono što je Daytonom propisano i ono što piše Ustav Republike Hrvatske. Mislite li da će novo izabrani predsjednik ili predsjednica nekako poboljšati položaj i status Hrvata Bosne i Hercegovine? Trebalo bi. Nadamo se, očekujemo da će biti. Trebalo bi biti najbolje. Naša lijepa predsjednica. Sigurno neće biti onaj ko što je sad bilo. Biće bolje. Ja kao građanin Bosne i Hercegovine, rođena Zagrepčanka, građanin Hrvatske, bi me bilo sram da nosim tu putovnicu, a da ne dođem da obavim svoju dužnost. Nadam se bit će bolja, ali to ja sam za promjenu. Očekujem da se više pažnja obrati, znači prema onaj Hrvatima koji žive ovdje. I da konačno se shvati da smo mi sasvim dio tog Hrvatskog korpusa. Prvi preliminarni i nepotpuni rezultati izbora očekuju se rano uvečer.